rekao bih, fučka mi se živog. Ali dobro, idemo dalje. Laganini skener. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Laganini skener. Dobrodošli u naš skener. Uvijek skeniramo druge, no kada ste zadnji put usmjerili skener na sebe? Malo zastali, promotrili se kao da gledate neku drugu osobu u prostoriji. Mi novinari često pričamo o etici, propitkujemo svakog političara, trančiramo pogrešne rečenice, a u društvu znamo poslužiti kao kompas onoga što je moralno. To je naš posao, na posljetku. Ali naš posao je u trulim vremenima. Pretvorio se u smišljanje senzacija koje će privući klikove, preglede i šeranje. Internetom kruži slika jednog dvorišta. Dvorišta koje je zapravo groblje dvoje malene djece koja su preminula zbog roditeljskog zapostavljanja. Radi se o slučaju u mjestu Ljubelj Kalnički, a dvorište u kojem su pronađena djeca postalo je kao nekakva atrakcija. Tako se novinari u slobodno vrijeme bave i forenzikom. Podsjeća me ovo na slučaj iz svibnja kada je internetom kružila fotografija kante za smeće u kojoj je pronađena beba u Zaprešiću. Na sreću ova priča ima sretan završetak, beba je preživjela, ali slika kante je dno dna. I ne krivim kolege, krivim pokvarenu uređivačku politiku koja stavlja slike dječjih sprovoda kako bi dobili na čitanosti. Poput onog djevojčice Laure iz Petrinje koja je stradala nakon katastrofalnog potresa. Njezin ljes bio je naslovna strana svih poznatih listova tog dana. Fotografije imaju svoju težinu, riječi imaju svoju težinu. Detalji tragedije ili zlostavljanja, poput djecu ugušila majka u njihovim krevetićima ili otac monstrum tjerao sina da ga dira po spolovilu ili dijete poginulo u naletu auta, bio je to prizor koji ledi krv. Možemo to nazvati truleži novinarstva. Prva stvar koju smo učili na fakultetu bila je uvijek izvještavaj s dignitetom, čak i ako se radi o tragediji. Znam, teško je to kada ti urednik visi nad glavom i kaže da, stavi sliku tog dvorišta, čitatelji će podivljati kada vide gdje su se bebe nalazile. Želudac mi se okreće kada gledam mjesto zločina koje se dijeli društvenim mrežama kao da imamo ultimativno pravo na to. Ima jedna fora riječ. Zove se etika. To je jedino ljepilo koje nas novinare razlikuje od obične trač babe. Skener potpisuje Tara Šitum. Fučka mi se. Laganini skener.